Božega, Oca i Sina, Duha Svetoga, našao na vas, na plodove zemlje i ostao vas da... Amen. Pođimo u miru. Bogu hvala. Yeah.
braću i sestre, Euharistija je gozba tijela i krvi Kristove pod prilikama kruha i vina. Ona nas najuže sjedinjuje s Kristom, te nam pričistnim dodirom iz njegovog prosadnog tijela dolazi božanski život, koji nas već sada pripravlja za puno dioništvo u Kristovu životu poskosnuću tijela. On nas povezuje međusobno po jednome kruhu tijela Kristova, koji ga blagujemo, postajemo jednim tijelom. I ova pobožnost upućuje nas na priče s tijele krvi Kristove. Zato i štujemo tijelo Kristovo, da bismo ga dostojno blagovali, te po njemu postali jedno s Kristom i jedno međusobno.